Republika Hrvatska je vrlo jasno iznijela svoj stav i svoje opredjeljenje, a u pogledu ruske agresije na Ukrajinu, Republika Hrvatska je pružila punu potporu ukrajinskom narodu uz onaj segment gdje smo donijeli i odluku o pomoći, dakle prema ukrajinskoj vojsci, uz potporu sankcija koje su jedinstveno donešene u kontekstu odluke Europske unije, u kontekstu svega onoga što činimo i odluka koje smo donijeli, a vezano za prihvat izbjeglica i prognanika iz Ukrajine. Dakle, jasan mi je ovaj potencijalni motiv uslijed kojih je Rusija pozvala našeg vojnog izaslanika. Mogli smo vidjeti da se on očituje u nekakvoj konstataciji da su neki od građana uključeni u redovima branitelja Ukrajine. Jedno je činjenica da Republika Hrvatska nije niti će nikoga poticala, niti organizirala bilo kakav oblik odlaska u rat u Ukrajinu. Što više, Republika Hrvatska je svoj doprinos dala i dati će u pogledu humanitarnog pružanja pomoći, prihvata izbjeglica i svih onih mjera koji se donesu u okviru Europske unije. Ono što želim, a na tragu ove teme reći, je pozvati one ljude koji su eventualno u razmatranju na tu inicijativu za nekakav mogući odlazak u Ukrajinu, pozvati ih na shvaćanje opasnosti koja je tamo prisutna. Dakle, budimo svjesni da je tamo iznimno opasno i da prije nekakvih odluka koje bi se bazirale na eventualnom odlasku, zaista shvatimo opasnost toga. Apeliram da ne idu, već Republika Hrvatska kroz oblike kakve je do sad prakticirala i prakticirat ćemo u pogledu pružanja potpore Ukrajini na najbolji mogući način iskazuju svoju odanost i pomoć ukrajinskom narodu uslijed ove ruske agresije koje su izvršene.